Pomenuli ste suradnju sa Vjekoslavom koja je ono, dugogodišnja, naravno. Koliko je taj vaš odnos i na koje načine se transformirao kroz godine? Prvo što, osim izgleda, bila je apsolutno jedna, ako ne i najljepša, onda je jedna od najljepših djevojaka u Splitu i uopće najljepša koju sam vidio. Kad smo krenuli. I dakle, prvo te privuče taj fizički izgled. I onda počneš pričati i nakon 20 minuta ja i ona shvatimo da je potraga za životnim partnerom završila, ali eto, imamo malo godina, šta ćemo sad? Nevjerojatan ona ima osjećaj za hit, bolje od mene. I često ja slušam, kad debelo inzistira na nekim stvarima, onda je ona jako sigurna u to da je to to. Smjernice dajem ja, dakle, kod mene najprije nastaje glazba i ja joj opisujem šta hoću s tom pjesmom dobiti, opišem koji je cilj te pjesme, zna za kojeg izvođača se radi i šta sa tom pjesmom hoćemo postići. Statusno, poslovno, u kom smjeru idemo. Nakon toga ja nabrajam neke riječi koje su emotivna kategorija koju hoću dobiti. Ali ne znači da te riječi trebaju ići u pjesmu. Ali polako pojašnjavam produkciju, aranžman, kako je čujem, stil pjevanja, kako bla bla, i onda se ona povlači i sama radi. I to ja točno znam kada ona dođe da je nabola to što je, kad je ona... Ona ima istančan ukus za hit. Koji smatrate njezin? Ne, teško. Ovoga trenutka u hrvatskom u hrvatskom govoru sigurno ima nekoliko sintagmi sintaksa koje ljudi ni ne znaju da su njene. Najizrazitija je recimo žena majka kraljica. Niko ne zna da ono svaki dan je Valentino, to je iz pjesme Simpatija. Ima 4-5 tih, ne mogu se sad sjetiti, koje često ono naletim da ih je neko upotrebio, čekaj, baš sad, nedavno je neko u političkom stavio to, misleći, i vidiš iz konteksta kako je to kazao, da je on siguran da je to njemu tog trenutka palo na pamet. Ne zna da je to iz neke pjesme, ali toliko ti se to zavuče. Zaista radimo vrlo ciljano te neke stvari. Ciljano zavodiš publiku, da se razumijemo. Da se još vratim opet na početak, kad sam govorio inteligentan, ti moraš znati manipulirati emocijama. Nismo mi proživjeli sve to što se u tim tekstovima piše, to ne bi bilo normalno. Ja ne znam kakvi bi onda mi zaista bili ljudi da u 1600 pjesama, od toga ih je preko 1000 sa tekstom da smo proživjeli sve to što unutra piše. Ali moraš imati osjećaj, moraš imati socijalnu inteligenciju, moraš imati socijalnu inteligenciju, dakle da shvatiš trenutak kome se obraćaš, koja je tvoja niša, i onda lagano to sve skupa moraš uklopiti u nešto što se zove pjesma. Ona to savršeno razumije i koliko god ja to ne bih htio priznat, zapravo mi je najvažnije šta ona misli o pjesmi.